kineski građevinski materijali. Novo testiranje pokazuje da se uvezeni prozori i vrata urušavaju u ekstremnim vremenskim uvjetima. Svaka zgrada u koju ste ikad ušli počiva na jednom obećanju. Materijal koji je nosi neće se pomaknuti, popučati ni popustiti pod teretom iznad sebe. Beton to obećanje drži već 2000 godina. Panteon i dalje stoji, Hooverova brana i dalje izdržava. Više od 4 milijarde tona izlije se svake godine, više nego i jedne druge tvari na zemlji osim vode. Nitko nije vjerovao da stiže jeftinija i čvršća zamjena. Materijal razvijen u Kini možda je upravo to promijenio. Ako volite videe o inženjerskim pomačima koji nečujno preoblikuju izgrađeni svijet, pretplatite se, ova priča ide dalje nego što biste očekivali. Uzmite komad očvrslog betona i odmah to osjetite, zbijen, hladan, teži nego što izgleda. Ta težina je tlačna čvrstoća, valuta građevinskog inženjerstva. Standardni beton bez problema podnosi 25 do 40 megapaskala, a visoko učinkovite varijante prelaze 100. Stabilan je, može se izliti u bilo koji oblik, podupire ga razrađen opskrbni lanač, a uz cijenu od 80 do $120 po kubičnom metru ništa usporedivo ne može pratiti tu ekonomičnost. No beton ima jednu manu koju nitko nije uspio zaobići, puča pod vlačnim naprezanjem. Rješenje, poznato još iz rimskih vremena, bilo je umetanje čelične armature koja preuzima to opterećenje, taj je kompozit postao okosnica modernog svijeta. Kvaka je u tome što čelik korodira gdje god ima vlage, klorida i kisika, svaki obalni grad, svaka cesta posoljena zimi. Hrdja se širi i razbija beton iznutra, proces poznat kao korozijsko ljuštenje, odgovoran za većinu strukturnih slomova betona diljem svijeta, a ostaje nevidljiv sve dok ne postane očit. Prema Američkom društvu građevinskih inženjera, odgođeno održavanje betonske infrastrukture u SAD-u premašuje $500 milijardi. Čelik unutar betona nosi ugrađeni sat, ne radi se o propustu u dizajnu, već o fizici. Kloridni ioni skidaju zaštitni sloj s čelika i pokreću nepovratnu reakciju. Armirano-betonska ploča mosta u hladnoj klimi izdrži 40 do 70 godina prije nego što korozija postane strukturni problem. Svjetska banka procjenjuje da gospodarstva u razvoju troše više od $100 milijardi godišnje na sanaciju te štete. U obalnim megagradovima Jakarti, Mumbaju, Lagosu, Miamiju slani zrak nagriza čelik brže od soli s cesta, a neke pomorske konstrukcije pokazuju oštećenja unutar 15 godina. Najokrutniji dio je geografski. Mjesta koje najviše trebaju trajnu i pristupačnu infrastrukturu brzorastući obalni gradovi u vrućim, vlažnim klimama, upravo su ona gdje armirani beton najgore prolazi. Desetljeća djelomičnih rješenja, armatura obložena epoksidom, nehrđajući čelik, katodna zaštita, vodonepropusni dodači produljuju rok trajanja, ali ne zadiru u temeljnu kemiju. Problem drže pod kontrolom, ne rješavaju ga. Pravo pitanje glasi, može li se stvoriti konstrukcijski materijal bez te ranjivosti od samog početka i to dovoljno jeftino za civilizacijske razmjere? Kineski istraživački timovi počeli su 2018. odgovarati na njega podacima koje je teško zanemariti. Sveučilište Tongji u Šangaju udružilo se s Tehnološkim institutom u Harbinu i Ningbo institutom Kineske akademije znanosti kako bi razvilo ultravisoko učinkoviti inženjerski cementni kompozit. Geografija je bila namjerna, obuhvaćajući Šangajsku obalu, harbinske zime i ningbošku proizvodnu bazu, ispitni trokut za sve klime odjednom. Osnovna ideja gotovo je prejednostavna. Umjesto da se čelik dodaje naknadno, može li matrika preraspodijeliti naprezanje prije nego pukotina nastane, ne tako što postane tvrđa, već tako što se savija gracioznije. Raniji betoni armirani vlaknima imali su pravi instinkt, ali lošu izvedbu, vlakna su zaustavljala pukotine nakon što bi nastale reaktivno, pukotina se i dalje formirala dok su je vlakna samo usporavala. Kineski timovi su to preokrenuli, konstruirali su vezu vlakno-matriča tako da naprezanje istodobno pokrene tisuće kontroliranih mikropukotina, raspoređujući naprezanje kroz cijeli volumen umjesto u jednoj točki. Zamislite staklo naspram ribarske mreže pod istim povlačenjem, staklo puca na jednom mjestu, mreža raspoređuje teret po svakom čvoru. Proboj je bio ugađanje veze između polivinil alkoholnih vlakana, tanjih od ljudske vlasi i matrič. Dovoljno slaba da omogući kontrolirano izvlačenje koje pokreće mikropukotine, a dovoljno jaka da prvo prenese naprezanje. Za postizanje prave kemijske formule trebalo je 4 godine.
Ono što je nastalo nikada prije nije viđeno. Pitanje je bilo hoće li preživjeti stvarni svijet. Evo brojke koja izaziva najviše sumnje. Laboratorijska tlačna čvrstoća 40 do 80 megapaskala usporediva je s dobrim konvencionalnim betonom, a ne 5 puta jača. Onih 500% odnosi se na vlačnu duktilnost. Standardni beton puca pri naprezanju od oko 0,01% istezanja. HGT izdržava do 5%, to je otprilike 500 puta više popustljivosti. Svojstvo koje određuje hoće li konstrukcija popucati i propustiti vlagu. Korozija se ubrzava čim pukotine dosegnu otprilike 0,1 mm. Kod HGT-a mikropukotine ograničavaju širinu na 0,06 mm pri uobičajenim opterećenjima, dakle ispod tog praga. U morskom okruženju HGT konstrukcija uopće ne treba čeličnu armaturu za vlačna naprezanja. Uklonite čelik, uklonili ste i sat koji otkućava. Druga prednost pojavila se gotovo slučajno, potresi. Budući da HGT raspoređuje naprezanje putem mikropukotina umjesto jedne linije loma, apsorbira seizmičku energiju na način koji klasični beton ne može dosegnuti. Testovi na vibracijskom stolu na sveučilištu Tongji pokazali su kako HGT zidovi preživljavaju bočne cikluse koji bi uništili identične armirano-betonske, te se vraćaju bliže svom izvornom obliku. Taj zaostali pomak određuje je li zgrada sigurna za ponovni ulazak nakon potresa. HGC već danas pobjeđuje etablirano rješenje na jednom mjestu. Gornji slojevi kolnika na mostovima gdje se dobro veže za postojeći beton i odupire pučanju uslijed smrzavanja i odmrzavanja. Instalacije u provinciji Jiangsu traju 3 do 4 puta dulje od konvencionalnih slojeva. Pitanje više nije bilo funkcionira li HGC, već tko će izgraditi opskrbni lanac da ga isporuči. Taj prijelaz nije započeo znamenitom zgradom, već cestom. Godine 2020. dionica autoceste G50 Shanghai-Chongqing duga 200 metara presvučena je HGC slojem koristiti standardnu opremu za asfaltiranje i prilagođene protokole miješanja. Nakon 24 mjeseca uz 12.000 teških vozila dnevno, nadzor nije zabilježio mjerljivo širenje pukotina. Usporedivi konvencionalni slojevi obično pucaju unutar 8 do 14 mjeseci. Kako je to formulirao glavni inženjer, cilj nije bio dokazati da funkcionira u laboratoriju, nego u tuđim rukama. Detalj koji je natjerao industriju da se trgne bila je sama proizvodnja. HGC ne zahtijeva egzotičnu šaržnu opremu, već samo precizan sustav za doziranje vlakana koji po postrojenju stoji između 80.000 i 150.000 juana. Podaci s mosta G50 i naknadnih projekata u Wuhanu i Nanjingu objavljeni su 2022. u kineskoj bazi podataka o infrastrukturnim materijalima, otvorenoj za inženjere posvuda. Jedna je primjena potvrdila koncept i on se proširio. Više od 340 patentnih obitelji sada citira temeljnu kemijsku formulu HGC-a prijavljenih u SAD-u, EU, Japanu, Južnoj Koreji, Australiji i Kanadi zaključno s 2024. Pravne obveze, a ne fusnote. BASF je potpisao 5-godišnji licencni ugovor vrijedan oko 120 milijuna eura koji pokriva Europu i Sjevernu Ameriku. Lafarge Holcim provodi interna ispitivanja s ciljem lansiranja 2026. godine. Japanski institut za beton potvrdio je da HGC zadovoljava njihove seizmičke norme, čime su otvorili najzahtjevnije tržište potresno otpornih konstrukcija na svijetu. A američka Savezna uprava za autoceste izdvojila je 2023. $18 milijuna za terenska ispitivanja HGC-a od Minnesote pa sve do obalne Luizijane. Najsnažniji ubrzivač je regulativa o ugljiku. Mehanizam EU-a za graničnu prilagodbu emisija ugljika koji u potpunosti stupa na snagu 2026. uvodi cijenu utjelovljenog ugljika u uvezenim građevinskim materijalima. HGC, proizveden dijelom od letećeg pepela i troske umjesto Portland cementa, nosi 20 do 35% niži utjelovljeni ugljik po jedinici učinka. Onog trenutka kad ugljik dobije cjenik, taj jaz postaje prijetnja konkurentnosti koju nijedan proizvođač ne može zanemariti. Ako HGC do 2040 dosegne samo 15% novih globalnih betonskih konstrukcija, što je konzervativna procjena, izbjegnuti troškovi održavanja u idućih 50 godina premašili bi $2 bilijuna.
To je otprilike godišnji BDP Italije preusmjeren u nove kapacitete umjesto u popravke. Proizvodnja cementa odgovorna je za oko 8% globalnih emisija CO2, više nego zrakoplovni i pomorski promet zajedno. Uz tu istu zastupljenost, godišnja ušteda ugljika dosegnula bi približno 200 milijuna tona, što je jednako uklanjanju 43 milijuna automobila s cesta svake godine. No, put od obećavajućeg materijala do globalnog standarda je dug, a prepreke su specifične. Svjetska proizvodnja PVA vlakana iznosi oko 80.000 tona godišnje. Udio od 15% do 2040 zahtijeva otprilike 600.000 tona, sedmerostruko povećanje koje iziskuje 7 do 10 godina ulaganja. HDC je još uvijek 2 do 3 puta skuplji po prostornom metru od standardnog betona, čak i u Kini, a izjednačenje troškova ne očekuje se prije 2032. Većina zemalja izvan Kine nema građevinske propise specifične za HDC, a izmjene propisa traju 5 do 8 godina. Radna snaga obučena na metodologiji armiranog betona ne treba uvođenje nove tehnologije, nego cijelo desetljeće za prekvalifikaciju. To ne mijenja ono što znanost dokazuje kao moguće, definira jaz između onoga što je dostižno i onoga što se događa u velikim razmjerima, a to je probleme politike i koordinacije koliko i inženjeringa. Ova priča u konačnici govori o tome što civilizacija može sagraditi i gdje. Kvalitetu infrastrukture oduvijek su ograničavale mogućnosti materijala, što je bilo cjenovno prihvatljivo koliko je trajalo. Beton je riješio jednu verziju tog problema prije 2000 godina. Dio koji je ostao neriješen, sporo unutarnje propadanje čelika, stajao je svijet $100 milijardi godišnje, pogađajući najteže one koji si najmanje mogu priuštiti da plate 2 put. Ta nejednakost je vrlo konkretna. Subsaharska Afrika, Južna i Jugoistočna Azija te obalna Latinska Amerika grade stambene prostore za najbrže rastuće urbano stanovništvo na zemlji, uglavnom u armiranom betonu, u tropskim obalnim uvjetima gdje korozija najbrže napreduje. Materijal koji uklanja sad korozije bez nepodnošljivog dodatnog troška najviše pomaže upravo tim područjima, onima koje grade najintenzivnije, s najmanje prostora za održavanje. Ono što je doista novo nije tek postupno unaprijeđenje. Riječ je o strukturnoj matriči koja naprezanje svladava raspodijeljenim popuštanjem umjesto krutim otporom, bez potrebe za ugrađenim čelikom. Istraživači su svijetu dali alat. Hoće li biti prihvaćen bržinom koju infrastrukturni deficit zahtijeva, pitanje je za donositelje odluka i proizvođače, a ne samo za znanstvenike. Na razini civilizacije koristi se umnožavaju, svaka građevina podignuta od tog materijala, svaki preskočeni ciklus održavanja, svaki obalni grad koji sada može graditi za stoljeće umjesto za 40 godina. Beton nije tek komponenta, on je podloga na kojoj počiva suvremeni svijet, a promjene ondje stižu sporo, ali ih je teško preokrenuti. Ako ovo otvara pitanje gdje još Kina iz temelja preispituje materijalne pretpostavke, skladištenje energije nudi jednako uvjerljiv odgovor: nova kineska natrijeva baterija i kako bi mogla zauvijek promijeniti električna vozila. Obje priče povezuje ista nit, timovi ne ciljaju na vrhunske proizvode, već na temeljna ograničenja koja određuju tko ima pristup. Poveznica je ispod. Ako vam je ovo promijenilo pogled na izgrađeni svijet, od čega je sazdan, koliko je predviđen da traje, lajkajte video i pretplatite se za još sadržaja o tehnologijama koje ga tiho preoblikuju. Uključite obavijesti i recite mi u komentarima, ako je materijal koji rješava problem korozije sada održiv, s kojim još stoljetnim inženjerskim kompromisom živimo, jednostavno zato što nitko nije sastavio poslovni slučaj da ga zamijeni.